najosoba. Na prvom mjestu nije jedna osoba, nego je više njih. Meni je iznimno drago što su Šibenčani prepoznali veliki doprinos koji su ovog ljeta, inače, kada je riječ o sigurnosti nautičara, dali naši pomorski policajci, a posebno su dobro ocijenili ono što su napravili u blizini Žirja, negdje u lipnju, ako se ne varam, kada su spasili poljske nautičare. Dakle, na prvom mjestu sa ocjenom 4,7, dakle, vrlo visoka ocjena, posada broda Sveti Nikola Tavelić. Oni su ovdje svi s nama. Jedan pljesak zaista zaslužuju. Ovdje. Damir Stegić. Željko Prebanda. Nikica Magazin. Ante Kulušić. I Ivan Pletikosa. Evo, ovaj put je na drugom. Lucija Jurković-Periša. Lucije nema, ona je morala u Rijeku, ali je otac tu. Pozdravite Luciju i puno uspjeha. I dalje, hvala. I na trećem mjestu jedan mladi gospodin, Franko Škugor. Star samo 5 godina. A evo, neka nam Franko kaže, a zašto si ti tu? Čime se Franko bavi? Čime je zaslužio ovo? U čemu dobivaš medalje? Ja ću probati ovaj mikrofon da odpravim. Evo, da vidite našeg najmlađeg godišnjaka. Ja ću ga malo podići da vam kažem čime se on bavi. Ovimo Franko. Karting! Idemo na najdogađaje, odnosno najznačajnije, pravilnije rečeno, događaje koji je organizirala Udruga žena Sveti Antun uz pomoć jednog pikado kluba iz Ražina, ako se ne varam. Ja bih sad zamolila predsjednicu da priđe mom suprugu, inače uredniku Šibenik tima, koji će uručiti priznanje. Na drugom mjestu nije ništa humanitarno, ali je nešto što je, mogu slobodno kazati, ove godine proslavilo Šibenik. Teraneo festival. Ocjena 4,5. Prvi sajam obrtnika i poduzetnika. 4,4 ocjena. Evo. Svaka čast. Mi inače kažemo da se prvi mačići bacaju u more, a ovdje izgleda da nije slučaj. Gospodin Josip Smolić, predsjednik, dakle organizator ovog događanja je Udruženje obrtnika Šibenika, tako je i gospodin Smolić kao predsjednik preuzeo priznanje. I na kraju imamo najznačajnije gradska poduzeća i udruge, ustanove i udruge. Na prvom mjestu, nije teško pogoditi, ja mislim, Gradska knjižnica Jurija Šivgorića. Evo, gospodin vršitelj dužnosti će, ja se nadam, doći po priznanje ako je negdje tu. Evo ga, probiva se. Ali ovo je u svakom slučaju i veliko priznanje čovjeku kojeg nažalost više nema među nama, gospodinu Milevoju Zeniću. Meni je drago da su Šibenčani zaista prepoznali važnost svega onoga što je on radio i što je napravio od Gradske knjižnice. Na drugom mjestu Udruga Kamenčići. Dakle, to je potvrda ono što sam kazala, da ljudi zaista jako cijene humanitarni rad, prepoznali su Udrugu Kamenčići i sve ono što rade za djecu sa smetnjama u razvoju njihove obitelji. I nećemo sad daleko, i dalje ostajemo u humanitarnim vodama. Na trećem mjestu, to treće mjesto dijeli jedna udruga i jedno gradsko poduzeće. Idemo, udruga je Udruga za inkluziju podružnica Šibenik. Evo, Danijela će primiti
za promicanje inkluzije puno radi, nadam se da ste to primijetili, trudi se privoliti ljude ovdje, gospodarstvenike, da pokušaju zaposliti njihove korisnike njihovih usluga i tako naprave dobro i sebi i njima. Evo, dakle, i na trećem mjestu, ovo treće koje dijeli još sa udrugom za promicanje inkluzije je gradsko poduzeće Zelenilo. Direktor Siniša Burić.